Istarske toplice planiraju postati centar zdravstvenog turizma. Šansu za razvoj takvog oblika selektivnog turizma vide u umrežavanju sveučilišta, lokalne zajednice i privatnog sektora. U okviru toga, jučer je u Toplicama održana panel rasprava na temu javno-privatno partnerstvo po modelu uspješnih evropskih zemalja. Istarske Toplice bile su domaćin panel rasprave javno-privatno partnerstvo po modelu uspješnih evropskih zemalja. Panel je trajao 45 minuta te je sudjelovalo 4 sugovornika. Pored ravnatelja Istarskih Toplica, na panel raspravi sudjelovali su i Marko Kršulja, dekan Tehničkog fakulteta u Puli, te njegov suradnik Sven Maričić, predavač na fakultetu, ali i priznati riječki znanstvenik i inovator, te Leo Bazjak, načelnik općine Oprtalj. Ovim putem pozivam sve Istrijane i ostale, znači ne samo Oprtalj, da nam se pridruže u tome i realno privatno partnerstvo, ponavljam, u europskim zemljama je već za veće projekte negdje na 40% od projekata. Jer se umrežavaju ljudi, ponavljam se, znači najkvalitetniji ljudi sa katedri, najkvalitetniji ljudi iz poduzeća i najkvalitetniji ljudi iz pojedinih općina. I onda nastane pozitivna utakmica. Istarske Toplice ići će u reorganizaciju kompletnog master plana. U planu je u lječilište investirati do 10 milijuna eura. Mi kao poduzeće ponudit ćemo uslugu kvalitetnog smještaja i centar za rehabilitaciju sportaša. Od sveučilišta očekujemo znanstvenu podršku, a lokalna zajednica, to jest općina Oprtalj, time će postati centar zdravstvenog turizma. Istaknuo je Kostelac i dodao kako je to jedini put da ostvarimo turizam 365. Javno-privatno partnerstvo je jedan model pokriven sa zakonom koji je sigurno jedna dobra alternativa za rješavanje nekakvih socijalnih i javnih usluga koje možda teže pojedinim javnim tijelima sami ostvarivati takve projekte i investicije. Mi kao mala općina sigurno nemamo nekakvih uvjeta i mogućnosti da budemo nekakav jaki partner u svemu tome, osim u nekoj podršci što se tiče davanja nekakvih lokaliteta i podrške kroz nekakvu ostalu popratnu dokumentaciju, prostorno-plansku primjerice. Istarske Toplice su kroz povijest veliki kamen temeljac ovoga kraja, tako da općina će u skladu sa svojim mogućnostima dati vid potpore bilo kakvom projektu da Toplice ostanu žive i da usluga ostane i dalje na našem području, kao jedna od najznačajnijih i tipičnih za ovaj kraj, zaključio je tako Bazjak. A više o ovoj temi otkrivamo u srijedu u 20.30 u emisiji Zapadna strana.